Naš olimpijski tim vratio se u domovinu. Vratilo se njih šest iz Londona, a ovo su olimpijske igre koji će mnogi što prije zaboraviti. I ovo su ubjedljivo najslabije igre za naše takmičare u istoriji Olimpijskog komiteta. Nastupi selekcija na olimpijskim igrama analiziraju se po broju osvojenih medalja. A mi? Kako da analiziramo nastup naših sportista kada niko nije došao ni blizu osvajanja medalje? Iako je teško vrednovati rezultate u različitim sportovima ili disciplinama, ali činjenica je da nikad nismo imali loši i najbolji rezultat na jednim igrama. Atletičar Kemal Mešić jedini nije razočarao, ali nije ni oduševio. Bacio je kuglu 19,60 metara, što je metar kraće od njegovog najboljeg u karijeri, ali budući da su mu ovo prve igre, onda 24. mjesto može dobiti prolaznu ocjenu. Moj je plan bio da bacim 20 metara, ali dobro nije, to je 19,60, bilo je kvalifikacije rano ujutro. Opet je ono šta se može razumijeti, kako imamo podršku od države, nije se moglo ništa ni više očekivati. Pitanje je kako dalje kada tek troje ima A normu. Svjestan je i Mešić da će biti teško. Ja ne znamo kako ćemo dalje za sljedeće svjetska olimpijade i to sve. Oni vas da pitaju na kraju pitanja kada posle olimpijade kako šta. A nikada nam pomognu prije da se spremi, koliko košta jedna medalja, to niko ne pita. Posebna je priča i predsjednik Olimpijskog komiteta gospodin Izet Rađo koji je na olimpijske igre poveo kćer. Ništa čudno, ali je bila član tima, imala akreditaciju, a recimo trener plivačice Ivane Ninković ostao je u Bosni i Hercegovini. Pitanje je kako je kćerka Dijana dobila akreditaciju jer nije dio tima. Mnogo je pitanja na koja smo željeli, a nismo dobili odgovore. Od mene nećete, nekako da izvršen odgovor završi. I tako opet. Od mene nećete, nekako da izvršen odgovor završi. I opet. Od mene nećete, nekako da izvršen odgovor završi. Bilo bi pošteno stati pred medije i javnosti objasniti sve detalje londonske sramote. Rekli su nam da čekamo srijedu. Čekat ćemo. Samo je pitanje koju srijedu. I na kraju, kako se tiho otišlo s aerodroma bez riječi, možda je vrijeme i za odlazak iz Olimpijskog komiteta. Odlazak.